Koje to velike vijesti dolaze iz Fantoma, barem po meni velike vijesti, saznat ćemo svi zajedno za 9 sekundi. Ja sam u žurbi, neću vam oduzimati puno vremena zato jer u 9 sati se spajamo na live stream, tako da ako ste član kanala nemojte propustiti, spremao sam se nekoliko sati za ovaj live stream. Čisto da znate da vas čeka spektakl od 9 sati, brutalne novosti, brutalne vijesti, brutalne informacije, rasprave, sve ćemo mi to proći i za 9 sati, a sada idemo pogledati tko je Joseph Upstein. Vjerojatno ne znate tko je ovaj marketinški stručnjak, marketinški mag koji je radio za Sony. Za Sony kompaniju ste vjerojatno čuli, ali njemu nije samo Sony kompanija bila poslodavac, nego i radio za TikTok. TikTok je jedna od najvećih platformi na svijetu, jedna od najbrže rastućih platformi na svijetu. E pa vidite, njega je fantom doveo, to je transfer nogometnim riječnikom, ono kao da priježete iz Hajduka u Dinamo, iz Zvezde u Partizan, iz Reala u Barcelonu, iz Liverpoola u Manchester. Fantom ga je doveo na poziciju šefa marketinga. Fantom se čini se meni opasno sprema za ovo kripto ludilo koje nas očekuje. Ne kažem za deset dana, ne kažem za mjesec dana, ali nas očekuje u bliskoj budućnosti i ovo je pozicija koja je potrebna kad ulaze novi ljudi u kripto, kad se stvara novi narativ, kada nove generacije unutra ulaze, e onda će Fantom i mnogi poduzimati sve živo da svi ti novi ulagači unutra koji dolaze odaberu baš fantom kao predmet svog ulaganja i zato svaka čast za potez marketing je uvijek dobro došao a vi ako još niste što kažete o ovoj tehnici ulaganja eto zanima me vaše mišljenje vidimo se uskoro